Evo, nastavlja se ove godine tradicija divovima svako plijen, sloga 9-1, jel? U kupu finale je tu, sa širokim se igraje sljedeća utakmica, to je povod zapravo, jer nemam šta da vas pitam nakon 5-0. Recite mi, onaj, za široki brijeg imate li čitav tim na raspolaganju i eventualno ko bi vam mogao faliti? Ne, imamo dva igrača, prvi po tri kartona. Stanović i Radmanović, sa kući zamijeniti, vidjet ćemo, prijedno se danas povrijedio, vidjet ćemo kakva je povreda. Ljudi, on je bio možda jedna od opcija, neko varijanti, ali evo, vidjet ćemo sutra da ovo je pregled, uvijek ćemo znači da šta i kako ima, do reda još 4 dana pa ćemo. A imate li otprilike u glavi neke zamjene, ako ne bi mogli ovi? Ne znam, pokušali smo da nađemo. I uvijek pokušavamo da nađemo adekvatnu zamjenu, ako je moguće, nekad pogodimo, nekad i ne pogodimo, tako da sve to sastavni dio naših posla. Hvala.